Koga treba da okriviš, okrivi mene. A šta misliš, pa koga okrivljujem? I taj krucija pravo ubacio robu! A boga mi i Norman je! Vrlo zanimljivo! Pa čekajte, kako kad Norman ne igra golf? E, ali zato vrlo vješto ubacuje u rupe! Budite malo konkretni, gospodine! Pa evo, na primjer, danas se... Ne pridruži nam se, imamo nešto za tebe! Pa može li to da sačeka, pa vidiš da razgovaram sa gospodinom o golfu! Pa ne znam, stvar je vruća! A da, dajte, kako vruća! Ne sam dobro.